Gospodine Dodik, slučajno sam bio 10. prosinca u Sarajevu i vi ste u Banja Luci održali govor koji je predviđao izlazak Republike Srpske iz Bosne i Hercegovine za 6 mjeseci. Pitam vas, držite se i dalje tog plana? Mislite li da će Evropska unija i Amerikanci to dozvoliti? Hoće li razmisliti možda o sankcijama protiv vas osobno? O čemu ste razgovarali prošli tjedan sa ministrom Lavrovom u Antaliji? Je li vam nešto obećao? Hoćete li biti priznati kao oblast Banja Luka, kao Donjeck i Lugansk? Gospodine Čović, hvala vam što ste u ime Bosne i Hercegovine osudili napad na Ukrajinu. Ali što očekujete za Hrvate u Bosni i Hercegovini kad ste tako tjesno povezani sa gospodinom Dodikom koji je povezan sa gospodinom Putinom na taj način? Kada vidim kako žive preostali Hrvati u Republici Srpskoj i koliko ih se malo vratilo, pa to bi i samo bio razlog za distanciranje. Ovdje u parlamentu, naravno, frustrirani smo svi oko vašeg pitanja, oko toga da već dugi niz godina u Bosni i Hercegovini provodite i uzrokujete određenu blokadu kako biste ostali na mjestima na kojima jeste. I vjerovatno vam je svejedno hoće li ili neće biti izbora jer ste vi već na vašim mjestima. Međutim, građani imaju pravo biranja, a ne političari. Meni u konačnici je stalo da pronađete određeno rješenje. Međutim, to rješenje treba biti takovo da ujedinjuje ljude, a ne ih dalje dijeli. Hvala.